Poštovani gledaoci i slušaoci radija, želimo vam dobro večer. Ovo je subotnji dnevnik radio televizije Unsko-Sanskog kantona. Ovo su vijesti dana. Štete u poljoprivredi nastale uslijed višemjesečne suše procjenjuju se na više od 100 miliona maraka. Obilježen Svjetski dan mladih. U Bosni i Hercegovini tokom prošle godine zabilježena rekordna smrtnost u Europi. Sutra pretežno oblačno vrijeme, do kraja dana i u večernjim satima razvedravanje. Naknada za svaku pojedinu vrstu voća i povrća koje se iz trećih zemalja uvozi u Hrvatsku u sklopu jedne kontrole od danas se naplaćuje 90 kuna, a ne 2000 kuna na osnovu izmijenjenog pravilnika o inspekcijskom nadzoru i kontroli usklađenosti voća i povrća sa tržišnim standardima koji je jučer stupio na snagu. U Hrvatskoj poljoprivrednoj komori te udruženjima poljoprivrednika smatraju da je drastično poskupljenje bilo opravdano. Trebalo je, kažu, domaćeg potrošača zaštititi od robe koja u zemlju ulazi bez odgovarajućih kontrola, a domaćeg proizvođača učiniti konkurentnijim. Stoje uz ministra Tolušića i traže sastanak s premijerom Plenkovićem. Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske odluku o vraćanju na raniji iznos donijelo je nakon višednevnih pregovora sa zemljama regije koje su najviše bile pogođene odlukom vlade Hrvatske da poveća ove cijene. A štete u domaćoj poljoprivredi nakon višemjesečne suše prema prvim procjenama premašuju 100 miliona konvertibilnih maraka, iako će se tek u narednih 6 mjeseci moći preciznije govoriti o stvarnim iznosima. Poljoprivredni proizvođači pojačali su svoje aktivnosti svakodnevnim sastancima na kojima od vlasti na svim nivoima očekuju konkretnu pomoć, ali i proglašenje stanja elementarne nepogode kako bi barem donekle umanjili nastale štete. Višemjesečne suše pogodile su ne samo poljoprivredne proizvođače našeg kantona, nego gotovo cijelu poljoprivrednu proizvodnju regiona, ali i evropskih zemalja. Prve procjene govore o štetama više stotina miliona eura. Kako i na koji način umanjiti nastale štete i pomoći poljoprivrednim proizvođačima, pitanje je o kojem razmišljaju na svim nivoima vlasti u našoj zemlji. Poljoprivrednici spas vide u proglašenju elementarne nepogode, ali i u isplati zaostalih poticaja koji nisu u pojedinim oblastima isplaćeni i 5 godina unazad. Znači da smo 3. augusta održali sjednicu Skupštine kantonalnog našeg saveza i na toj sjednici Skupštine smo se dotaknuli ovog pitanja. U stvari to nam je bilo baš i glavno pitanje u dnevnom redu gdje su bili pozvani ministri, međutim ministri su bili na godišnjim odmorima tako da su bili, ajde kažemo, opravdano odsutni. Ali su poslali svoje predstavnike na ovu našu sjednicu, gdje smo iznijeli probleme i gdje smo rekli, u stvari donijeli konkretan zahtjev da se uputi zahtjev Vlade Federacije za proglašenje elementarne nepogode i da se posticaji koji su dugovanja i posticaji koji slijede u ovoj godini, stvari što su obaveze Vlade Federacije, odnosno Ministarstva poljoprivrede, da se što hitnije izvrše isplate i da se izvrše isplate iz 2014. godine, odnosno to je dug iz 2013. godine. Stanje na terenu je vrlo teško širom federacije. Od Tuzle, Željeznog polja, Olova, Zavidovića do Bihaća i Mostara i u manjem BH entitetu poljoprivrednici su suočeni sa istim problemima. Poznato je da je najmanje 2 kantona moraju proglasiti stanje elementarne nepogode da bi ona bila proglašena i u federaciji, za što svakako postoje ispunjeni uslovi. Mi smo uputili federalnoj vladi, uputili smo dopis da se proglasi elementarna nepogoda, a to će odnositi i na kantonalnu vladu i na općine. Iz svega proizlazi da je težak period pred poljoprivrednim proizvođačima u našoj zemlji. Kako će odgovoriti institucije, znaćemo uskoro. Uz probleme sa poremećajem cijena na svjetskom tržištu, prvenstveno jagodičastog voća, suša je dodatno otežala, pa se nakon svega povećanje i potrošačke korpe može očekivati u narednim mjesecima, što će biti novi udar na egzistenciju građana.
O trenutnom stanju u poljoprivredi Unsko-Sanskog kantona u nastavku dnevnika razgovaramo sa Draganom Polimancem, kantonalnim ministrom poljoprivrede. Gospodine Polimanac, dobro večer i dobrodošli u dnevnik. Dobro večer. Poljoprivrednici očekuju da vlasti proglase stanje elementarne nepogode. Suša je dovršila onaj kasni snijeg počeo ove godine. Hoćete li to učiniti? Je li neka općina već to učinila? Imate li informaciju? Ja koliko imam informaciju, odnosno resor Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, nije još ni jedna općina proglasila stanje elementarne nepogode. Vidjeli smo malo čas i prilog u kojem predsjednik Saveza općinskih udruženja tvrdi da su donijeli zaključak kojim se traži od vlade federacije proglašenje stanja elementarne nepogode u federaciji. Naravno da ni mi ne sjedimo skrštenih ruku i ne čekamo da to uradi sama federacija. Mi smo tokom prošle sedmice obavili razgovor sa direktorom kantonalne uprave civilne zaštite koji nam je potvrdio prema njegovim saznanjima u saradnji sa općinskim i gradskim štabovima civilne zaštite da stanje kad su u pitanju poljoprivredni usjevi na području našeg kantona još uvijek nije loše u takvom obimu da bi trebalo proglasiti stanje elementarne nepogode za područje cijelog kantona. To mi je jučer u telefonskom razgovoru potvrdio i direktor Poljoprivrednog zavoda gospodin Hodžić, koji je prema onim podacima koje oni imaju od općinskih službi za poljoprivredu utvrdio da stanje zaista jeste teško. Pazite, nama je prvo kukuruz jako oštećen, izvinjavam se, ali isto tako evo sad u zadnje vrijeme imamo i pojavu povećanog propadanja paradajza, tako da će nam sad već biti ugroženi ostali poljoprivrednici osim farmera. Mislim da stanje ipak još uvijek ne iziskuje proglašenje elementarne nepogode na području kantona. Dakle, sa direktorom uprave civilne zaštite se slaže i direktor Poljoprivrednog zavoda uz napomenu koju su obojica iznijeli da postoje općine, odnosno dijelovi našeg kantona koji su daleko više pogođeni, poput recimo općine Bosanski Petrovac ili općine Bužin, gdje su te štete daleko veće od nekih drugih općina. Tako da u svakom slučaju ostaje mogućnost općinskim načelnicima i gradonačelnicima na našem kantonu da proglase takvo stanje u svojim općinama. Mi ćemo svakako i dalje u toku naredne sedmice obaviti dodatne razgovore i sastanke sa direktorom kantonalne uprave i Poljoprivrednog zavoda, ali smo i na stalnoj relaciji sa općinskim službama za poljoprivredu i ukoliko bude potrebe da kanton reaguje, svakako da ćemo to uraditi. Evo, općina Sanski Most je danas najavila da će rebalansom budžeta izdvojiti neka dodatna sredstva kako bi pomogla poljoprivrednicima u općini Sanski Most, gdje je također stanje izuzetno teško. Hoće li vlada to učiniti na svome rebalansu koji je, čini mi se, najavljen za septembar? Pa pazite, mi ćemo morati reagovati u rebalansu. Vi znate da smo mi još od prošle godine u Ministarstvu poljoprivrede pritisnuti onim povećanom proizvodnjom maline koja nam je, da tako kažem, uzela dobar dio sredstava koje smo planirali u budžetu za 2017. godinu, ali ne želimo kao prošle godine dovoditi se u situaciju da za nekoliko mjeseci prenesemo plaćanje u narednu godinu. Tako da ćemo, ja vjerujem, uspjeti već na ovom rebalansu obezbijediti dovoljan iznos sredstava da bi odmah podmirili svu poljoprivrednu proizvodnju iz ove godine. I to dodatna nam je obaveza i to što se dešava sad trenutno sa proizvodnjom, odnosno sa otkupom maline, tako da u svakom slučaju će nam trebati značajno veći iznos. Vlada je promijenila svoju odluku, dakle otkupnoj cijeni maline. Šta dalje konkretno? Mi smo negdje početkom godine donijeli pravilnik, jer to je naša standardna aktivnost koju radimo po završenju aktivnosti tih na federalnom nivou vlasti. I mi smo donijeli odluku kojom smo predvidjeli sufinansiranje proizvodnje maline isto kao i prošle godine, odnosno sufinansiranje direktno proizvođača maline sa 40 pfeninga po kilogramu. Ali pazite, imate jednu proizvodnju koja vam je jedna od najjačih grana u kantonu. I kad vam ta proizvodnja zapadne u probleme, onda razmišljate na podsticanje svih onih koji su uključeni u taj lanac. Ovdje je bilo evidentno da je najveći problem koji je nastao već i prošle godine, ali evo sad je dodatno eskalirao, problem otkupa maline i njenog skladištenja, odnosno niske otkupne cijene. Temeljem toga mi smo u saradnji s nekim otkupljivačima dobili informacije da dobar dio njih želi učestvovati u otkupu sa cijenom od 2,50 km-ova ukoliko im se omogući neki oblik potpore. Na taj način smo razmišljali da smo onda predvidjeli da ćemo ta sredstva koja smo planirali za sufinansiranje proizvođača usmjeriti na onog otkupljivača koji plati kilogram maline 2,5 marke. Mi smo promijenili svoje provedbene propise u vrlo kratkom roku i u periodu koji je uslijedio poslije toga izostala je ta aktivnost otkupljivača, odnosno niko od njih nije htio dati tu cijenu od 2,50 km.
Još uvijek na kantonu mi nemamo jasno definisanu, jasno potpisanu otkupnu cijenu maline i nismo se smjeli upuštati u dalje kalkulacije, nismo smjeli dozvoliti to da nam proizvođači ostanu ostavljeni sami na cjedilu. Opredijelili smo se za to da se vratimo kao potpora proizvođačima, da sufinansiramo njihov proizvod i uspjeli smo obezbijediti sredstva da posticanje maline podignemo sa 40 na 45 pfeninga pa da pokušamo na taj način, bar onoliko koliko je u našoj mogućnosti, da ublažimo ovu jako tešku situaciju. Mislite li da ćete u tome uspjeti ako znamo da su na tone i tone maline bačene, propale su ove godine? Pazite, mi ćemo uspjeti isfinansirati onu količinu maline koja bude otkupljena, ali mi ni u kom slučaju više nemamo mogućnost da utičemo na otkupljivači. Ovo je bio, vjerujte mi, jedan od, da ih tako nazovem, humanih, jedan od ljudskih načina da pokušamo podstaknuti i da koriguju svoje otkupne cijene. Naravno, njihove tvrdnje su takve da im svjetsko tržište diriguje tu cijenu. To ćemo za sad ostaviti, ne bi to želio sad komentarisati, ali je naša obaveza da i dalje stojimo uz njih, pa ako to znači povećanjem cijene za 5 pfeninga, zašto da ne? Jako značajna sredstva, jako teško ćemo uspjeti skupiti ta sredstva da ih isplatimo, ali to je već problem s kojim ćemo se mi iznijeti nekako na kraju. Evo kada govorimo o razvoju poljoprivrede, odnosno o poljoprivredi u našem kantonu općenito za koju se Unsko-Sanski kanton i opredijelio kao neku razvojnu šansu, neminovno moramo govoriti o Jusufu Arifagiću, investitoru iz Norveške koji je naišao na niz problema kada je u pitanju njegove investicije u Bosanski Petrovac. Nakon što je najavio da odlazi iz Bosanskog Petrovca i povlači svoja grla u Kozarac, posljednja informacija govori da je ipak odlučio dati šansu vlastima u Unsko-Sanskom kantonu pa uvjetovati svoj ostanak traženjem dodjele koncesije na zemljište. Šta je vlada učinila po tom pitanju, odnosno vaše ministarstvo? Veći broj institucija je bio uključen u rješavanje, nažalost, problema sa gospodinom Arifagićem i njegovom farmom. Utvrđeno je da je došlo do nekih proceduralnih grešaka, da ih tako nazovem. Općinski načelnik općine Bosanski Petrovac je to otklonio na način da je poništio sve odluke koje se tiču farme gospodina Arifagića i uputio zahtjev ministarstvu za davanje saglasnosti na objavu javnog poziva za to predmetno zemljište. Mi smo u ministarstvu sačinili prijedlog odluke kojim je jedan dio spornog zemljišta koji je bio vezan za koncesiju koja je jako dugo vremena vođena. Taj sporni predmet je završen, on je riješen i dali smo saglasnost općini Bosanski Petrovac da raspiše javni poziv za dodjelu tog zemljišta na korištenje. Naravno, javni poziv podrazumijeva da se mogu prijaviti svi zainteresovani, ali s obzirom na to o kolikim se površinama radi, to mora biti izuzetno jak, odnosno velik privredni subjekat koji može iznijeti to sve i platiti naknadu za svo to zemljište. Naravno, gospodin Arifagić ima namjeru aplicirati za taj javni poziv, bar se to da iščitati iz njegovih medijskih istupa i njegovih javnih izjava. U svakom slučaju mi smo poduzeli sve ono što je bilo u našoj moći. Isto tako vjerujem i gospodin Hujić iz općine Bosanski Petrovac. Ja mogu samo reći da se nadam da nećemo više biti dovedeni u takvu situaciju, da neće više doći do takvih proceduralnih grešaka koje će nam jednog investitora takvog obima otjerati, onako grubo rečeno, otjerati iz našeg kantona. I za kraj mi recite, ima li nagovještaja o nekim novim koncesionim ugovorima koji bi mogli unaprijediti poljoprivredu Unsko-Sanskog kantona? Ja, koliko se sjećam, u zadnjem periodu u ministarstvu smo dobili jedan upit vezan za korištenje vode, dakle samo upit, i imali smo jednu samoinicijativnu ponudu također za korištenje vode koju smo proslijedili Komisiji za koncesiju Unsko-Sanskog kantona. To je vjerovatno sad sve malo usporeno zbog godišnjih odmora, ali već krajem 8. mjeseca, naravno, punom parom naprijed. Gospodine Polimanac, hvala vam za gostovanje. U našoj zemlji prošle godine je zabilježena rekordna smrtnost u Evropi. Na 100.000 stanovnika u Federaciji BiH umrle su 952 osobe, što je za trećinu više u odnosu na podatke iz susjedne Hrvatske. Navedeno je to u izvještaju pod nazivom Zdravstveno stanje stanovništva i zdravstvena zaštita u Federaciji BiH za prošlu godinu, kojeg je sačinio Zavod za javno zdravstvo. Također, brojke pokazuju alarmantno stanje kada je riječ o dojenačkoj smrtnosti na području Federacije, koja je dvostruko veća od prosjeka zemalja Evropske unije.
U ovoj godini registrirano je 19.156 živorođene djece, što u odnosu na godinu ranije pokazuje pad broja rođenih beba za 1,04%. Sa druge strane, u 2016. godini na području Federacije Bosne i Hercegovine umrlo je 155 beba. Vodeći uzrok smrti dojenčadi bili su problemi sa disanjem i nezrelosti pluća sa udjelom od 14,8%. Slijede ih poremećaji koji su uslijedili zbog kraće trudnoće ili male težine novorođenčadi, čak 11,6%. Uslijed gušenja umrlo je 7,1% beba, a 5,2% uslijed srčanog zastoja. Ipak, kada je u pitanju Unsko-Sanski kanton, specijalista ginekologije Osman Blažević ističe da je stanje, kada je u pitanju naš kanton, zadovoljavajuće. U 2016. godini bilo znači 12 mrtvorođenih djece, a u 2015. 10 mrtvorođene djece. Naravno, tu su djeca faktički koja imaju izuzetno nisku, recimo, porođajnu težinu od 500, 600, 700 pa do nekih 1000 grama, gdje je preživljavanje izuzetno rijetko. I naravno, uzma se i broj umrle djece od 0 do 6 dana koji ulaze u tu vrstu statistike, tako da kad se to sve doda zbroji dobije se ovakva jedna cifra koja u odnosu na kompletan razvoj naše zemlje i to su u svakako zadovoljavajućim okvirima. Prošle godine u Federaciji Bosne i Hercegovine zabilježen je jedan od najvećih negativnih prirodnih priraštaja u zemlji, odnosno jedna od najvećih razlika između broja umrlih i rođenih. Međutim, ovo nije problematika koja muči samo Bosnu i Hercegovinu, nego i zemlje regiona poput Slovenije, Hrvatske i Srbije. Što se tiče broja poroda na području Unsko-Sanskog kantona, mi možemo primijetiti jedan pad koji postoji, mislim, ali on je nakon onog perioda poslije rata kada je postao jedan baby boom gdje se rađalo jako puno beba, znači preko 5000 u nekoliko godina. Sad se sve u zadnjih nekih 5 godina neku stabilnu brojku i tako da je u kantonalnoj bolnici u 2016. godini rođeno bilo 1728 poroda, a ukupno 1749 djece. Iako se svi slažu da su djeca najveće bogatstvo, u Bosni i Hercegovini ih se rađa sve manje, a brojke sada već pokazuju da Bosna i Hercegovina svake godine ostaje bez stanovnika grada srednje veličine. Uzrok je već odavno poznat, nezaposlenost, zbog kojeg se sve rjeđe mladi odlučuju na brak, ali i rađanje djece. Kroz promociju uloge mladih oba spola kao ključnih partnera u ostvarivanju ljudskih prava i razvoja danas je u svijetu obilježen Svjetski dan mladih. Ove godine slavi se doprinos mladih u sprečavanju i transformaciji sukoba kao i inkluziji, socijalnoj pravdi i održivom miru. Sve je snažnija svijest da je za izgradnju i održavanje mira ključno uključivanje mladih ljudi kao nosilaca promjena u mirovne i sigurnosne agende, ali i šire u društvu. U Bosni i Hercegovini mladi čine 1/5 društva, ali su često isključeni iz političkih, ekonomskih i društvenih sfera i procesa. Rezidentna koordinatorica UN-a u BiH Sezin Sinanoglu napominje da Ujedinjene nacije i dalje ostaju predane radu sa svima u zemlji kako bi se mladima pomoglo da shvate svoj potencijal i stvaraju pozitivne društvene promjene za održivi mir i razvoj u Bosni i Hercegovini. Globalna agenda do 2030. jasno podcrtava da nema održivog razvoja bez mira i sigurnosti i bez osiguranja odgovornog, inkluzivnog, participatornog i reprezentativnog odlučivanja na svim razinama, uključujući i mlade ljude. Povodom Svjetskog dana mladih, članovi Vijeća učenika Gimnazije Bihać i Asocijacije srednjoškolaca Lokalni tim Bihać organizirali su diskusiju pod nazivom Bihać i mladi. Pratila Irma Redžepagić. Cilj današnje diskusije pod nazivom Bihać i mladi je ukazati na odnos vlasti prema mladima. Ovakvim javnim raspravama želi se promovisati aktivizam mladih ljudi te omogućiti razmjena znanja i informacija. Sam naziv je nekako dosta srodan, Bihać i mladi. Bihać je važio za grad mladih ljudi, ali konkretno evo, dešavaju se mnoge promjene općenito u društvu, pa i mnogi problemi, između ostalog i taj odliv mozgova, tako da grad Bihać pa je na neki način je upao u tu jednu generacijsku kolotečinu gdje grad postaje grad starih, a ne grad mladi, pa smo na neki način ovom diskusijom željeli približiti mladima grad Bihać, a ujedno i grad Bihać mladima, da otvorimo, ponovo kažem, neke određene
problematiku, neku određenu problematiku, o njoj da razgovaramo i da ih pokušamo na neki način riješiti. Mislim da je položaj mladi ugrožen jer neka prava nismo dobili i želimo da to popravimo. Koje su to prava? Pa, na primjer, nemamo omladinskog centra, banke za omladinu i također nemamo savjetnika za omladinu. Uprava grada Bihaća podržava rad mladih te će se učiniti da oni ostanu u Bosni i Hercegovini. Uvijek smo spremni čuti nove ideje i prijedloge te ih u skladu sa mogućnostima realizirati, istakao je Edin Moranjkić, savjetnik gradonačelnika Bihaća. Mi smo ovdje danas povodom, kao što ste rekli, došli na neki način da zajednički porazgovaramo o položaju mladih općenito. Imamo povod za to, a na neki način najbolje kako mi kao gradska uprava možemo čuti u kakvom se položaju mladi nalaze i šta oni misle o tome svemu i od njih sami. Gradska uprava je ove godine potpisala memorandum o saradnji sa mrežom Vijeća učenika Unsko-Sanskog kantona, te se nadaju da će se saradnja nastaviti i podići na viši nivo. Mladi umjesto aktivne uloge u društvu sve više postaju pasivni posmatrači vlastitih sudbina bez ikakvih mogućnosti da učestvuju u donošenju odluka koje treba da trasiraju njihovu budućnost, kaže se u saopćenju za javnost Velikokladuškog DNZ-a. Nisu zadovoljni stepenom primjene zakona o mladima Federacije BiH, ali i ostalih strateških omladinskih dokumenata na području općine Velika Kladuša i šire, a kojima se obezbjeđuje ambijent u kojem će trud i znanje mladih rezultirati javnim dobrom. Naglašavaju da će u narednom periodu kontinuirano činiti dodatne napore na stvaranju uslova i okruženja u kojima će se mladi osjećati sigurno i ravnopravno, te da sa svojim znanjem mogu da ostvare svoje potencijale i izraze kreativnost u lokalnoj zajednici, stoji između ostalog u saopćenju za javnost DNZ-a Velika Kladuša. Skala moralnih vrijednosti je u posljednje vrijeme skoro u potpunosti obezvrijeđena. Kažemo da je zdravlje najvažnije, a opet se iscrpljujemo jurnjavom za novcem, sve dok se ne pojavi bolest. Kažemo da je porodica svetinja, a to ne pokazujemo. Sve to potvrđuje i narodno predanje o cvijetu srama. Daukus karota ili divlja mrkva u narodu je poznat kao cvijet srama. Višegodišnja je biljka rasprostranjena na livadama uz puteve u voćnjacima. Cvjetovi su bijeli i brojni, a u sredini je tamno ljubičasta mrlja. Zašto baš cvijet srama? Sa koljena na koljeno se prenosi priča kako je taj središnji tamno ljubičasti dio nekad bio mnogo veći, skoro veličine bijelog. Ali kako ima sve manje osjećaja srama među ljudima, tako se i tamno ljubičasti dio koji predstavlja sram smanjio do nestanka. Hasiba se sjeća kako je još kao dijete čula za ovaj cvijet. Tada je dio koji predstavlja sram već bio umanjen na veličinu većeg zrna kukuruza. Još moja baba, stara mati, tako, ko dijete ja kad je to bilo i baš to sad nestaje. Znajući za narodno predanje, mnogi prođu pored njega ne primjećujući ga ili ne htijući da ga vide. Neće da ga gledaju jer da hoće vidjeli bi svoju stvarnost onakvu kakva jeste i ne bi bili onakvi kakvi jesu jer bi se stidjeli. Stidjeli bi se sebe. U okviru drugog kola Prve lige Federacije BiH nogometaši jedinstva su ugostili Igman iz Konjica. Utakmica je prije nekoliko minuta završena rezultatom 2:1 u korist domaćina, a strijelci su bili Nuhanović i Omerdić. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine u okviru pretkvalifikacija za svjetsko prvenstvo koje će 2019. biti održano u Kini večeras igra protiv selekcije Švedske u Zenici. U prvom susretu na samom otvaranju pretkvalifikacija Šveđani su bili bolji od naših zmajeva i na kraju susreta slavili rezultatom 81:73. Nakon toga BiH košarkaši uvezali su 2 pobjede protiv Slovačke i Armenije. Naši zmajevi večerašnji susret dočekuju na prvom mjestu. 4 dana kasnije BiH gostuje u Slovačkoj. Takmičenje završava 19. augusta gostovanjem u Armeniji. Po 2 najbolje plasirane reprezentacije iz 4 grupe predkvalifikacija plasirat će se u glavni dio kvalifikacija koje počinju 20. novembra. Dnevnik je završen. Podsjećamo vas na vijesti dana. Štete u poljoprivredi nastale uslijed višemjesečne suše procjenjuju se na više od 100 miliona maraka. Obilježen Svjetski dan mladih. U Bosni i Hercegovini tokom prošle godine zabilježena rekordna smrtnost u Europi. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Do kraja dana i u večernjim satima razvedravanje.
Pratili ste subotnji dnevnik radio-televizije Unsko-Sanskog kantona. Hvala za vašu pažnju. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.